Premijer Hrvatske Andrej Plenković stigao je u dvodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini. Premijer Hrvatske Andrej Plenković stigao je u dvodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini, tokom koje će biti jedan od govornika i počasnih gostiju na svečanom otvorenju Mosta Hercegovina u Počitelju. Od našeg zadnjeg posjeta, kao što znate, okolnosti su se izmijenile na bolje. Europsko vijeće donijelo je konačnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Smatram da je to itekako veliki korak, korak koji je početak jedne nove faze reformskog procesa, usklađivanja ukupnog zakonodavstva Bosne i Hercegovine, ali i reformi čitavog gospodarskog sustava, jačanja institucija, konkurentnosti, a time i bolje perspektive za sve građane Bosne i Hercegovine. Prvi sastanak Plenković imao u 11 sati sa predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišto. Nakon toga njih dvoje izašli su pred medije poslije održanog sastanka. Šta drugo kazati nego da je to potvrda naših dobrih prijateljskih odnosa, da ste doista istinski iskreni prijatelj Bosne i Hercegovine i dokazani zapravo prijatelj. Prema tome, hvala vam još jednom od srca na svemu što činite za Bosnu i Hercegovinu, za sve njene narode i građane, za njene institucije, a na poseban način, evo, s aspekta nadležnosti, moram naglasiti, na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Sljedeći dan će Plenković provesti u Mostaru u 9 sati gdje je planiran sastanak sa Draganom Čovićem, predsjednikom HDZ-a u Bosni i Hercegovini. Plenković će zatim obići gradilište nove zgrade Hrvatskog narodnog pozorišta, a posjetit će i rektorat sveučilišta u Mostaru i sveučilišku kliniku bolnice Mostar. To je dobro da nakon ovog velikog izbornog ciklusa u Hrvatskoj, parlamentarnih izbora, europskih izbora, čak smo imali unutar stranačke izbore, osvježeni sa novim demokratskim legitimitetom u trećem mandatu hrvatske vlade, odaberemo upravo Sarajevo za prvi radni bilateralni posjet kako bismo poslali poruku i javnosti u Bosni i Hercegovini i svim institucijama, političkim strankama, ali i hrvatskoj javnosti o važnosti Bosne i Hercegovine i naših odnosa, te željom hrvatske vlade da se ti odnosi unaprijede, da rješavamo otvorena pitanja i da budemo snažna, čvrsta, kontinuirana, stabilna potpora Bosni i Hercegovini na putu u Europsku uniju. Andrej Plenković dočekan je u parlamentu Bosne i Hercegovine, a dočekala ga je predsjedavajuća vijeća ministara Borjana Krišto. Za Sahar televiziju Sarajeva, Muhamed Šahić.